For the entire team here at the Voice of Croatia, this is Domagoj Ferenčić wishing you a pleasant evening. You've been listening to Croatian Radio, the Voice of Croatia. Join us again at the same time tomorrow. Dobro večer. Dan je 3. travnja 2014. godine. Otvaram sjednicu Hrvatskog sabora. Večeras je aktualni sat sa sljedećim dnevnim redom. Pod rednim brojem 1. Legalizacija lakih droga. U ime predlagatelja zastupnik Ivo. Redni broj 2. U ime obitelji. Brak je zajednica isključivo muškarca i žene. Zastupnik Marko, predlagatelj. Redni broj 3. Zakon o radu i radničkim pravima. Zastupnik Edi. Broj 4. Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara, ćirilica u Vukovaru, uvaženi zastupnik Marko Mlađo. Broj 5. Umjetnička sloboda, uvaženi zastupnik Davor. 6. Porez crkvi i vjeronauku u školi, zastupnik Nešo. 7. Smanjenje plaća saborskih zastupnika na inicijativu građana Republike Hrvatske. Redni broj 8. Stanje nacije, uvaženi zastupnik Mario. I broj 9. Privatizacija HAC-a, zastupnik Pančić. Sve uvažene zastupnike koji su se prijavili za raspravu i prijedloge, molim da budu koncizni i dostojanstveni u skladu sa saborskim statutom. Hvala lijepa. Počinjemo i otvaramo sjednicu Hrvatskog sabora sa prvom točkom dnevnog reda, legalizacijom lakih droga. U ime predlagatelja, uvaženi zastupnik Ivo. Izvolite. Cijenjeni kolege zastupnici i zastupnice. S obzirom da postoje znanstvena istraživanja koja pokazuju da izrazito ulje od kanabisa pomaže oboljelima cijelog niza bolesti, a i u smislu suzbijanja bolova, ali i u smislu podizanja kvalitete života, pa čak i uspješnijeg nošenja s bolešću, mislim da je odgovornost naše države i društva da pomaže takvim ljudima i da im olakša život. Smatram se da se ne bi trebali ponašati licemjerno. Molim samo malo bliže mikrofon. Mislim da se većina ljudi protivi tome čisto zbog pragmatičnih razloga, zato što smatraju da je hrvatska javnost više protiv nego za legalizaciju. Legalizacija indijske konoplje je jedna od metoda kako se uspješno možemo boriti protiv dilerske mafije i organiziranog kriminala. Jer ako se legalizira, to stavljate pod kontrolu države i država može spriječiti da se stvore novi maloljetni ovisnici. Plus s ekonomske strane mogu profitirati turizam, recimo u našoj županiji postoje ravni kotari, to možemo pretvoriti u vesele kotare. Proizvodnja, konopi, konoplje. Otvaramo raspravu na ovu temu dnevnog reda, kolega Marko Proizvod. Mislim da je kolega rekao totalne nebulaznosti da se toče u vezi njegovog izlaganja. Mislimo da marihuana i bilo kakva laka droga neće dobiti nikakva kvaliteti života, nego kvaliteti smrtnosti. Kao i što se neće povećati, turizam, neće se povećati broj mortaliteta u Hrvatskoj. Prema tome ne marihuani u Hrvatskoj. Ne lakim drogama u Hrvatskoj. Zastupnik Adelje. Da, obratio bi se poštovanom kolegi zastupniku. Dakle, mi bi te lake droge, te porez na njih, te punjenje proračuna, pa cijela nacija vesela i pjeva, pa svi sade, kopaju, suše, motaju, prodaju. Dakle, svi rade. Dakle, lova se vrti i svi sretni. Ali molim vas, recite mi, ko puši? Znamo ko puši, kao i u svim vašim bajkama do sada. Narod puši. Zastupnik Nešo, hvala zastupnik Nešo. Naravno, narod puši, ali i kriomica. Boji se
sankcija. Naime, prema vašim istraživanjama vi bi trebali podastrijeti tko je to umro od konzumiranja marihuane. Dok druga istraživanja govore da sve droge ne utječu na sve ljude jednako. Tako vam predlažemo i da odlučimo što su to lake, a teške, da li po težini ili po kvaliteti. Isto tako trebamo odlučiti koliko odrasla osoba može podnijeti nekog narkotika, neka ode slobodno plati testiranje i neka dobije licencu za korištenje, kao kod vozačke dozvole, znači A, B, C, D kategorija. Opet nek dođe na liječnički pregled, nek se vide posljedice, ako ih ima, ukida mu se licenca, može aplicirati za neko drugo. Zastupnik Bime. Kolega je iznio sve moje riječi. Hvala, zastupnik Dragan. S obzirom da dolazim iz izborne jedinice od kulture, ja smatram da zapadna civilizacija mora kulturno uzimati opijate. Kao što istočna civilizacija već od pamtivijeka kulturno uzima opijate. Ako bi se pomiješali, znači stavimo istočne opijate, odnosno alkohol u istok i na zapad stavimo opijate, 2 milijarde radi. Hvala, lijepo. Zastupnik Mario. Onome što kolega s lijeve strane govore, i o čemu govore, kako govore, očito je da su oni večeras na ovu sjednicu došli poprilično napušteni. Hvala zastupnik Mariju Stavljiv. Evo ga, prvo javljanje, pa ću vas sve pozdraviti, dakle, zastupnike sa naše desne, to je s vaše lijeve, dragi zastupnici Nešo, Dragan, Davor, Danijela, i posebno ću pozdraviti našeg dragog zastupnika Ivu, koje ima fantastično ime, i ovoga, zato mu je mama htjela najbolje da ga je. Zato da je htjela dala bi time Ivica. Ali dala je Ivo. Molim vas, ali kao što svaka djeca skrenu s puta, tako ste vi, dragi kolega, skrenuli s puta i otišli ste na lijevu stranu. Što se tiče droga, zašto ne? Zato što vi ste sad imate ta istraživanja pa ste pusta neka te cifre zbacivao tako dalje. Ja bi samo se zadržao na jednoj. Zašto ne? Ne se vraćate daleko u povijest, samo tamo nekakva 40-a, 45-a. Prvo jedan egzaktan primjer kako su se drugovi igrali, malo su se napušavali. I onda su počele halucinacije i zamislili su da je počeo desant na drvar. Taj desant na drvar uopće nije dogodio ljudi moji, to je znanstveno dokazano. Oni su bili napušeni, ali to niko nije smio drugu vašemu reći da to nije bio popuno. Molim, vrijeme. Hvala. Nije nikad bio, to je napušeno. Hvala. Hvala. Zastupnik Dragan. Evo. Zadnja informacija na laptopu kaže mi da je Ustavni sud oslobodio dotičnog gospodina koji je pušio marihuanu zbog hemoroida. Hvala. Ivo. Vidi se ko ovdje govori, ko je šta, ko ovdje napuša. Pogledajte mi sad. Molim samo bez vrežanja. Zastupnik Dragutin. Ma, htio sam samo jednu stvar spomenuti ovako, turistička sezona je već pred pragu, na pragu ovaj, pa moramo večer, a sad je, trebalo bi to malo rasaditi. To je na vrijeme. Hvala, zastupnik Mosov. Isti ti antifašisti koje ste vi prozvali da su halucinirali, su na isti tni travama prošli kroz cijelu ofanzivu Sutjeska uspješno. Jedino oni komunisti koji su ih kasnije negirali, znači desna struja koju ste vi sad opet naslijedili, je prilikom snimanja filma Sutjeska odabrala konzervativnog Richarda Bartona umjesto originalno namijenjenoj ulozi Benny Hillu. Zastupnik Mario, replika. Svog kolegu, što se tiče rasađivanja, oni bi uveli marihuanu, ali da neko drugi rasađuje za njih. Da. Hvala, zastupnik. Evo, slušao sam jedan. Kaže, na primanju 1945. godine bili su Tito Stalin i tada najpoznatiji ruski glumci. Ovdje je bio Ivan Berešnjev, za kojeg je neko zapazio da izuzetno nalikuje na Tita.
Staljinu je to bilo strašno simpatično, pa je naložio da snime film o komediji. Tako su se snimali gospodo filmovi. A još ću samo jednu stvar reći, dakle, neću ići dalje ispod 40, ostat ću tamo. Recite mi, ko je normalno mogao vikati bolje rob nego grob? Ili tuđe, nećemo svoje jedan. Recite mi, ko je normalno mogao vikati? Upravo onaj ko je napušan. A, molim, javite se za riječ, zastupnik Ivo. Gotovo, pojam je riječ. Zastupnik, jedi zvoli. Obraćam se replikom zastupniku Marku, dakle, dolazi zlatne mladeži, njima je vjerojatno ispod časti konzumirati marihuanu, jer oni su naučili prijati samo bijelo, inače ne bi bili zapaženi u svom društvu. Hvala, zastupnik Marko. To definitivno ne može biti istina, vi uopće ne date razlikovati lake i teške droge. Znači, ne želite da izgledamo kao Rolling Stones. Ja sam svojedobno probao jedan put marihuanu, i to je bila opća katastrofa, to nikome ne želimo u Republici Hrvatskoj. Imao sam jednu tzv. Šutivu fazu, 3,5 godine i više nisam. Dada, zastupnik Dajan. Uvaženi gospodine mladi, u moje vrijeme, ovako kako vi izgledate, govorim se, vidi ga kako izgleda, i ka Beatles! Naime, što hoću reći, stigmatizirate ljude koji uživaju u lakim drogama. I oni se jadni moraju šišati, brijati dlan. I svi znate jako dobro da intenzivnim konzumiranjem možete DNK analizom po dlaku kose vidjeti je li dotični gospodin uživo ili ne. I onda što se dogodi? Dogodi se da jadni oni, s obzirom da su stigmatizirani, briju glavu. Pa dajte mi recite, je li muškarac čela? A ima ih pun grad. Jesu to zgodni muškarci? Hvala za što ste tijeli, moram se. Opet bi vratio repliku kolegi Marku. Ne moguće. Trava ne može, a bunika može. Da li je to razlog što su naše borce tijekom Domovinskog rata zvali drogirani ustaše? Replika. Ovdje nije pitanje bunike i marihuane, ovdje je pitanje apsolutno droge u Hrvatskoj. A kolega koji mi se prije upravo obratio, vidi se ko puši marihuanu, kome kosa ostaje na glavi, a kome ne pada. Hvala, zastupnik Dešo. Obzirom da je kolega prije rekao, može utjecati jako puno i na naš turizam. Kao što u Istri imate vinske ceste, mi možemo imati ceste trave ili zelene ceste. Nadalje da ne slušamo zapravo vaša politikanska naklapanja koja su neargumentirana, bez ikakvih osnova, nego zapravo samo napadati iz jednog kuta u kojem nema nikakvog podatka, nikakvog argumenta. Predlažem da onda se oslonimo na znanost i na narod. Tiskaćemo referendum na listove od Rizbe. I onda ćete vidjeti koliko će ih se vratiti, a koliko će biti U svakom kontekstu, kad spominje Ljevica, Domovinski rat, spominje ga u negativnom kontekstu. Kad ćemo jednom dočekati da nešto kažete da se dogodilo dobro u Domovinskom ratu? Hvala, zastupnik Anelio. Htio bih samo, s obzirom da živimo u svijetu medija danas i da svi uzroci i posljedice bilo čega, pa tako i konzumiranje droga su više nego očigledni nama dostupni preko medija, u samo jednoj rečenici stane sve. Lake droge dovedu uvijek do teških droga. Zastupnik, dao replika. Ne bih replicirao gospodinu jer ovo uopće nije ni poželjno replicirati o ovom. U biti trebalo bi raščlaniti biljku indijske konoplje, pa samim tim raščlaniti je, budući da gospoda ne znaju, treba je raščlaniti na stapku, lišće i kit. Drogirani jedni i drugi. A je koje tema na liniji ovo? Moram vam reći da definitivno kolege iz desnice nemaju pojma o čemu pričaju. Znači, po meni trebalo bi uvesti, znači, stapka ide u komercijalizaciju, a lišće ide za one od 18 do 22 godine, a kifovi idu za one koji znaju.
Zastupnik Dragutin, izvolite. Ma ovako, gospoda draga, pa ja se pitan ovako, trebite mladića u noći u 2 sata. Pa vi ne znate kojim jezikom on govori, uopće ne znate. Narod se pita ko je ovaj, niti Španjolac, niti Englez, Hrvat, koji je on? Ljubiljac. Da repliciram gospodinu Davoru, da bolje rečem čovjeku, pošto sa gospodina nema puno toga zajedničkog. Govorite da smo mi neobrazovani, jeste čitali novine prije možda nekih mjeseci i pol dana, žena je dala preko dva lista novina u Slobodnoj Dalmaciji reći da je marihuana razorila obitelj. Dva sina odvela u propast. Ajmo reći da je jedan... Zastupnik jedin. Zar nije lijepo vidjeti svu tu našu mladost koja se napokon druži, izmjenjuje taj mali smo tuljak između sebe, tijeli ga. Vi bi zakinuli tu mladost za osmijeh, ukrali im smijeh, noce potrebe, smijeh. Kolegi Davor, vi još jedno volite statku znamo i kako je koristite, vidjeli smo na YouTube. Ali to je temi ćemo kasnije, to je sramo. Pokrite se, kolega Davore. Zastupnik, pogledajte samo sve turiste koji bi išli kroz Ravne Kotare, koji bi kušali razne proizvode u marihuanu. Pogledajte kad bi ih glad upalila, pa kad bi kušali onda autohtonu kuhinju. Vina, vi imate niz proizvoda koje oni mogu konzumirati. Prisnac. Zatim, prisnac, da. Onda kad ih pukne skroz, gdje će spavati? Znači, to imamo i smještaj. Transport. Imate jednu mogućnost širanja turizma koju do sada još nitko nije uspio probiti u Ravne Kotare. Zastupnik Željko, izvolite. Kako bi ovi dimovi opijaka utjecali na okoliš i na ozon? Zastupnik Ivo, izvolite. Kako bi utjecao? Pa došlo iz prirode, otišlo od prirode, nema. Zastupnik Davor. Jednostavno. Zastupnik Ivo, nastavite. Sve je to lijepo i krasno. Naš bruto domaći proizvod bi se nemjerljivo povisio, pusti turisti bi dolazili itd. A je li iko pitao za kakav bi nus proizvod to u stvari prouzročilo? Pa jeste li vidjeli onaj spot od dječaka Lovrinac? Onako bi. Zamislite, cijela zemlja ide i svi su po polu mrtvi. I to je onda sad veselje neko vaše. Molim. Zastupnik Grimo. Do toga ste doveli ovu državu, svi smo polumrti, a niko nije drogiran. Vi je vodite što? Zašto ne mislite pozitivnije na sve te resurse koje mi imamo, koji su nam Bogom dani, ekonomsku dobit, zdravstvo koje pati zbog alternativne nemogućnosti alternativnog liječenja, naše penzionere koji su cijeli svoj život proveli i pokušali su sve osim prave. Dajte, molim vas, mislite malo se vraćati. Hvala, zastupnik Dragan. Ja ne znam zašto dotična gospoda iz desnice su tako bolični. Naime, mi imamo jednu već odavno, patent složen, jednu sentencu sintagmu bih rekao, koja kaže u uvali zrče, često se šmrče i prče. Hvala, zastupnik. Eto, to je čisti dokaz ti vodi današnja liva strana Hrvatskog država. Malo ti zrče, love. Molim vas, javite se. Zastupnik Mario. Kolegu Dragana nisam uspio razumijeti. A koga može razumijeti? Samo bez vrijeđanja, molim vas, samo bez vrijeđanja. Oni se to, na njih nije vrijeđanje, oni vole biti nakušani. Zastupno, da, u rezultu. Zar je žalostno da trebamo pričati u ovoj ekonomskoj krizi kad nudimo rješenje za izlazak iz ekonomske krize? Zar je žalostno da o tom uopće trebamo polemizirati? Meni je to jadno. Meni je to, nudimo vesele ceste,
nudimo osmijeh, nudimo poljoprivredu, potaknut ćemo sve strukture, broj noćenja, budući da ljudi i neće moći probati sve vrste marihuane koja se nudi. Znači, porast će broj noćenja, znači nudimo sve i obogaćujemo. Hvala. Vidimo, gospodine Dobar, da ste probali sve vrste marihuane koje postoje na tržištu. A ja bih vam postavio pitanje, što će Sveta crkva, što će kršćanstvo reći na to? Mi smo katolici. Što bi na to rekli? To je nedozvoljava, neće vas sveto pismo. Ti izbrali. Spustite malo dolje. Hvala, zastupnik. Gospodo drago, ovako ima slučaj poznati ovako da mati se čudi da je posadila cviće, nema cvita nigdje. A debelo je lito uvatilo, samo listovi, što je to? Vi odobravate to. Hvala. Jedina biljka poručela ne mogu uzeti prvu. Ne. I to želite u Hrvatsku. Hvala, zastupnik. Vaše nerazumijevanje će pokrenuti spiralu zabrana zapravo. Jer kad pogledate u Hrvatskoj, ogroman postotak smrti posljedica konzumiranja alkohola koji vi sad konzumirate, masne hrane, znači zabranit ćete pršute, pancetu, slano ćete, znači slane srdele, sve ćete živo zabraniti, zbog čega? No to još niste ništa upućeni, ne možete se potruditi ništa regulirati. Hvala, molim vrijeme, ovaj prijedlog zastupnika Ive ide u glasanje, da li će ići u prvo čitanje kao ovakav ili mora ići na doradu. Ko je za da ovaj prijedlog zakona ide u prvo čitanje? 6 za, ko je protiv ovog prijedloga da ide u prvo čitanje? 6. Imamo neriješen rezultat. Sljedeći put morate ga predložiti ponovno. Hvala. Idemo na drugu točku dnevnog reda. U ime obitelji, brak i zajednica isključivo muškarca i žene, pitanje vladajućima i dva. Zastupnik Marko. Zbog čega održani referendum koji je velikom većinom potvrdio brak kao zajednicu muškarca i žene, još uvijek nije uveden u Ustav kao zakonska odredba? I kada to napokon možemo očekivati? Hvala. Kolegica Danijela ima odgovor u ime vlade. Poštovani predsjedniče, dragi kolege zastupnici, vrlo mi je drago da nam je postavljeno ovo pitanje, jer vrlo šturo i vrlo brzo i vrlo kratko ću vam govoriti da imam čemu se radi, jer očito je da ste neinformirani. Naime, hrvatsko je zakonodavstvo usklađeno sa referendumskim pitanjem, obiteljskim zakonom i zakonom o istospolnim zajednicama još u 12. mjesecu 2013. godine pod točkom 6.3 strana 12. Pa ću izvući samo jedan mali konsenzus da bi mogli razmišljati o njemu. On kaže, sa materijalno-pravnog aspekta relevantno je to da Republika Hrvatska pravno priznaje i brak i izvanbračnu zajednicu i istospolnu zajednicu. Danas je hrvatsko pravo usklađeno s europskim pravnim standardima kada je riječ o institutima braka i obiteljskog života. Institucija braka kao i koncept braka omogućuje karakteristične tri norme, a to su trajnost, ekskluzivnost i orijentiranost isključivo na obiteljski život. A vi, dragi kolega, umjesto da prije spavanja tko zna s kime i kada lježete, pozabavite se sa zakonima zbog kojih ste ovdje i zbog kojih isključivo primate da se uplašu. Prije nego što uopće završim cijelu ovu priču, ja vam samo molim još za jednu minuticu, željela bih vas upozoriti da Svjetska zdravstvena organizacija nakon dugogodišnjih istraživanja pripadnika LGBT zajednice kao heteroseksualaca je zaključila da je čovjek bez obzira na seksualnu pripadnost i osjetljivost u braku sretniji i zdraviji i bogatiji nego oni koji to nisu. Čovjek slobodno bira pravo na brak, nitko ne živi i ne djeluje u vakuumu. Što se baš i ne bi moglo reći za vas, dragi kolega Marko, jer vi isključivo živite u vakuumu, a znate zbog čega? Jer su iza vas dva raspadnuta braka sa apsolutno emocionalnom zapuštenošću vaše djece, potom vaša liderska barokna... Ono da se ovo zaustavimo. ...kućama,
sa takozvanim pripadnicima vaše zajednice, a tako naravno isto mišljenicima, isto tako, ovaj jadni narod se ovdje zgraža što ste im napravili zadnjih 20 godina, zar nije tako? I ovo što je izuzetno najvažnije, apsolutno, više nikad nećete biti u ovoj vlasti. Isti taj narod postavlja pitanja vaših intuitivnih i inherentnih veza. Jedno mislite, drugo govorite, a treće radite. Zar nije tako? Tako je! Hvala vam za raspravu, zastupnik Marko Blaž, izvolite. Kolegica me neodoljivo posjeća na našu zastupnicu Mercel koja je upravo pričala. Insinuacija! A druga stvar, hrvatski narod... Molim! Županica Mercel nije osuđena, molim vas, nemojte spomenuti njeno ime. Za ovo konačne presude, nastavite da... A hrvatski narod je izglasao što misli o braku i ispostavnim zajednicama. Prema tome želim da to uđe u Ustav, ne da to visi nad glavom građana. Zastupnik Ivo. Zbog ovo je došlo sve zbog ona od čega ste bili na Golom otoku, tamo ste probali ljubav, mušku, stavili pločice i pržinu. Svidjela vam se, onda vam se svidjela, sada se ne sviđa. Hvala zastupnik Nešo. S vama sviđa. Molim. Obzirom da cijenite Ustav kao što cijenite i statut udruge izviđača, onda unesite unutra da je brak neraskidiv, da je preljub kažnjiv zakonom. Vjerujem da ćete svi završiti u zatvoru, cijela vaša stranka, a vjerojatno ćete onda nastojati potrošiti još koji milijun poreznih obveznika i unijeti da je nedjelja dan između subote i ponedjeljka. Homofobna retorika, homofobija uključuje neku fobiju, vas nije strah zapravo drugačijih, vas je strah za vlastitu guzicu. Hvala. Vidimo koga nije strah za vlastitu guzicu. Kao i obično, po stoti put se pokazuje da govore puno, a ne kažu ništa. Niste nam odgovorili na pitanje zašto niste priznali rezultate referenduma o ime obitelji. I kad ćete ga priznati? Hvala, zastupnik Marko, izvolite. Evo ja imam tu jednu simbolicu, kao da isto čitao ovo, slušao vas, ista stvar. A vas zastupnice da nema, ja vas razumijem, vašu frustraciju potpuno razumijem, jer vi imate jednu propalu vezu sa vašom prijateljicom, poslovnom suradnicom, koja vam je uzela novce i znala sve što je radila, nakon toga ste se udali. Znam, slučajno vašeg muža, to je jedan jako nizak čela čovjeka. Ja razumijem tu vašu frustraciju i neću... Molim vas! Ja ću ga prijeti, ja ću se za riječ. Zastupnik Karelio, izvolite. Poštovani kolege zastupnici, na prošloj temi, samo da se sekund osvrnem, zaključio sam, kao u svim vašim bajkama, narod puši. Sad bi se osvrnuo na ovu temu i počevši tako da jeste li ikad čuli za izreku da je dovoljna samo jedna trula jabuka u košari zdravih i ode cijela košara. Zamislite jedan istospolni par socijalizira se s mnoštvom hetero osoba, prije ili poslije netko će pasti u iskušenje. Muž će probati, možda mu se i svidi. Žena ostaje zanemarena, čengrizava, neproduktivna na radnom mjestu, možda dobije i otkaz. Djeca ne dobivaju ljubav, odlaze na ulicu, traže utjehu, u ko zna čemu. Onaj što mu se svidilo, krenuo je dalje. Piramida raste, svi srditi, tisuće nezadovoljenih žena, djeca na ulicama, nitko ne radi. Meni se čini da zbog takvih trulih jabuka cijeli narod u košari opet puši. Hvala, zastupnica Danijela, izvolite. Gledajte, ovdje se zapravo radi o nevjerovatnoj količini fobije i homofobije. Vi stalno dijelite građane na nenormalne i normalne. To vi radite. Ne. Sve ove godine vi ste vladali upravo na taj način. Produbljivali ste netrpeljivost, produbljivali ste svađe među narodom i uvijek ste stvarali nekakve granice. Mislim da je vrijeme da se ovo više zaustavi. Hvala lijepa, hvala. Molim vas.
molim vas, budite parlamentarni. Zastupnik Dragan, izvolite. Ovako, draga gospode, imate priču od davnina Ivica i Marica. I recite mi, okinite jedno od to dvoje, naše će to sličiti. Dragan, ja bih replicirao, naime, opet moram naglasiti na jedno licemjerje desnice, jer u čijem mandatu jedna od najpoželjnijih gej plaža je uvala znamenitog naslova Straško. Hvala, zastupnik Marko, sada izvolite. Drago mi da ste pomenuli tu plažu, jer vi imate snimku se na YouTube-u koji ste sami snimili baš sa vašim prijateljem. Ja se izvršao, ja sam radio se što gleda YouTube. Zastupnica Danijela, opet vi kad tumačite, vi non stop ovako pokazujete. Imate to, nemate, hvala vam. Zastupnik, izvolite se. Molim vas, morat ću biti zločest i reći da je kolega Marko bio na svojevremeno uzvanik na piru kod naše kolegice Mercedes u Sisku. To je laž. To je i onda laž. Nakon toga, jer sa ovom istom slikovicom svog stranačkog kolegu u vinski podrum i nakon toga i postala nekakva priča kako je nestalo nekakvo vino, crno, a njegov kolega sutra nije htio piti crno vino jer ga je bolilo dupe, nego je tražio bijelo vino. Hvala, molim bez vrijeđa, molim bez vrijeđa. Zastupnik Marko Blaži, onda vi gospodine Marko. Da vidite se. Hvala, zastupnik Marko. Prpošanić. Hvala, zastupnik Marko, izvolite. Nije slučajno jedna od najpoznatijih poslovica u našem narodu, odnosno, to je za ne poslovica, nego kletva, da Bog da ti sin Zeta dovoje u kuću. Hvala, zastupnik Marko. Zeta dovoje u kuću. Nama je jako dobro poznato, nama koji smo već dugo u Saboru, za razliku od vas, pa nas neke strane kada prvi put vidim. Prvo jedna stvar koja je nama jako bitna, to je saborska kantina, koja je, dok ste vi vladali, dakle imali takve razmišljanje koje su radili, takve koje vi podupirate. Na meniju su bili samo kanapejići, kobasice razne, velikih manjih profila. I normalno da niko nije dolazio u saborsku tamo prostoriju, ljudi su spavali, nisu imali snage, nisu mogli ništa kad smo mi došli. Pa to je juha, lešo, pečeno. Ko je nas uveo u EU? Pa mi smo izglasavali po 50 ovih. Janjac. Za 50 zakona dnevno. Niste imali samo kanapić, normalno da niste mogli. Eto, tako bi mi došli, nakon možda godinu dana dvije, svi bi lagano pali, ne bi imali snage. Hvala, zastupnik Nešo. Saborska kantina vam je najprije počela smetati kad smo izbacili poker aparate vašeg predsjednika Sabora u vašem mandatu. Kanape, njih smo morali uvesti jer sve kobasice koje smo imali, folije, sušene, sve bagete, to je sve nekako netragom nestajalo kad bi vi ušli unutra i povlačili ste se u vaše klupske prostorije. Isto tako nikad javnosti niste objasnili nestanak cijele mortadele koju je vašem premijeru donirao Berlusconi. Hvala, zastupnik Ivo, izvolite. Hvala, zastupnik Mario, izvolite. Kolega želi kazati da su mi pobječali kantinu. Opljačkao si, naravno. A ti si peljer, jebote! Zastupnik Marko, znači. Sviđamo se mi dobro što ste nas servisirali za jelo kad ste imali priliku. Užičku poparu, grizi jaja, leskovačko čufte, Karađorđevu šnitu. To ste nas servisirali. Hvala, zastupnik Marko, stari izvod. Hvala, kako neće? Servisirali smo i žilete, meč, 1, 2, 3, 4, ali kolega to sve propustio. Hvala, zastupnik Davor. Stravično je da mladi kolega napomena opet, se vata drugog svjetskog rata, mislim, za to mu nije potrebno. Hvala, vrijeme ide, morat ćemo dati točku, izvolite gospodine Marija Švim. Za razliku od vas, naša mlade žuči povijest. Pa se znaš šta se radi. Hvala, zastupnica Danijela, replika. Kolege, ja vas lijepo molim,
ovaj negativizam koji se ovdje osjeća učinio bi da kohabitacija bez internetne veze sa tjelesnim zadovoljenjima i obiteljskom životom drži pravo na intuitivno shvaćanje braka. Vi morate shvatiti intuitivno shvaćanje braka i svega ono što taj zakon donosi. Obratimo se emocionalnim vezama ljudi koja je danas stravično zapušta. A ti nisi pere! Izgleda da je kolegica godinu i pol dana provela sa Klajićem i Jarićem u društvu. Žao mi vrijeme prolazi. Imate pravo na ljudsko dostojanstvo i samo o tome razmislite. Samo o tome razmislite. Samo vidjet, Uzmi kobasicu. Vrijeme. Završit ćemo sa raspravom o drugoj točci dnevnog reda i predlažem glasanje. Da li ste vlada, da li ste za to da se referendumsko pitanje u ime obitelji, dakle zajednica isključivo muškarca i žene, uvede u Ustav promptno? Ne. Ko je da se uvede ovaj referendum pod hitno u Ustav? 6 za, 6 protiv. Do sljedeće sjednice nemamo rješenje za ovu situaciju. Prelazimo na točku broj 3. Zakon o radu i radničkim pravima. U ime predlagatelja vlade zastupnik Edi. Izvolite. Zakon o radu je stara od 2010. godine, od 1. siječnja, tada je stupila snagu, vrlo štur, mogu vam pročitati jer samo je tu dvije rečenice. Ovim se zakonom uređuje radni odnos u Republici Hrvatskoj, ako drugim zakonom ili međunarodnim ugovorom koji je sklopljen i potvrđen u skladu s Ustavom, te objavljen, a koji je na snazi, nije drugačije. Sramotno. Mi smo za nadopunu tog zakona, izmjena zakona. Posvetit ćemo se u ovom trenutku. Vidite, neradnici. Nastavite, kolega. Molim bez vrijeđanja, recite ovo da vidite. Ovaj zakon se osjeća cijelo vrijeme na točku 5, koja nikad nije. A zapravo? Danas klub zastupnika Ljevice ima prijedlog dopuna zakona o radu, članak 3, točka 1, ograničenju primjene odnose na radnike na pomorskim ribarskim plovilima. Ne primjenjuje se odredba ovog zakona o radnom vremenu, stranici, te dnevnom i tjednom odmoru. Predlažemo da nacionalizacija ribarske flote konačno državi mogla znati kad je dnevno odmora. Za garantirati plaću radnika koji danas ima ugovor o završenom pomorskom školu s mjeru medikultura, izjednačiti njegovu plaću sa nacionalnim prosjekom koji je za početnike, ako se ne sjećate, minimalac u prosjeku nekakvih 3020. Kolega, bez obrazloženja, nastavite izlagati. A minimalna kvota izlova i cijena riba ukazuju na izrabljivanje radnika ribara koji ni sindikat ne može pomoći da ostvari svoja radnička prava, dakle nacionalizacija, tradicionalni obrok i radni vrijeme su nužni. Znači, unutar te tradicionalnog obroka riba mora plivati kako u ulju, tako i u vinu. A nažalost, sve se to svelo na imali kraja. Ne može pojesti niti ono što je ulovio. Uređenje zakona o teškom fizičkom radu koji bi se konačno našao za svoju primjenu u kazneno popravnim domovima i zatvora za osuđenike. Bez obzira na dobro zakonenika. Dakle, kao što znate, promjena zažara u radu, koja ljevica poznanja, koji ima desnice, teški fizički
diskriminacija nema uključenja izrečene sudske kazne bez obzira na rasnu, spolnu ili vjersku orijentaciju u kojoj zatvorenik prestaje zgubidančiti i počinje biti bilo kako to je standard. Projekt je ostvari vrlo kratko roku bez potpora i sufinanciranja Europske unije. Kamen temeljac je već postavljen, pravila igra su poznata, takav centar pilot projekt. Potok imena koja nadana i doktora Ive bio bi na, pozicioniran na okrepu Pagu, jer tamo imamo da bi razlišao zanim da umarni jada i već razvijenu infrastrukturu, potrebi proširanje zakona teškog fizičkog rada. Dakle, u početku ti zatvorenici bi krčili taj naš škriplac, kamen i tako dalje, a nakon toga bi sadili rižu i potakli dobro susjedske odnose. Hvala i molim vas, nažalost, gdje je Hrvatska? Nemamo kvorum, nažalost. Klub zastupnika desnice je zatražio stanku kluba. Stanka će biti 10 minuta. Od toga vi gosti sabornice možete se poslužiti vani na baru ljevice ili desnice. Hvala na ove, pozdrav zube! Svih naših zastupnika, hvala lijepa, za 10 minuta se vraćamo u sjednici. Hvala. Slobodno se učite na barove ljevice, desnice, popijte nešto osjećati. Inicijativu stožera za obranu Hrvatskog Vukovara ne ćirilici u Vukovaru. U ime predlagatelja, kolega Marko Zvuk. Evo ja ću za razliku od kolege Sjevice, za razliku od kolega Sjevice biti puno kraći, jer pametnom čovjeku ne treba da kraće. Tema je ćirilica u Vukovaru. Problem ćirilice uz nezaposlenost glavni je problem u Republici Hrvatskoj. Što se tiče nezaposlenosti, to se kad kad može pokrenuti i krenuti na bolje, dok se problem oko ćirilice ne može samo tako riješiti i zanemariti. Ćirilica ne predstavlja samo pismo, nego još važnije, predstavlja znakove i simbole kojima su počinjeni zločini od strane agresora, dok su im na šljemovima i tenkovima stajalo upravo ta slova. Bez toga držimo da je to glavni razlog zašto ne ćirilici u Vukovaru. Ona treba biti uklonjena sa svih javnih ustanova u tom gradu. Ljevica je svjesna da stavljanje ćiriličnih ploča stvara netrpeljivost među više nacionalnim stanovništvom, ali na taj način se odužuje manjini koja im iz godine u godinu daje glas. Prema tome, želimo ćirilici stati na kraj jednom za uvijek. Ćirilica u Vukovaru, isto je što i svastika u Auschwitzu, isto što i nacija u Palestini. Kolega, pa nemojte tako. Hvala, otvaramo raspravu, imat ćete prilike sve reći, molim, aktualni sad, zastupnik. Nešto, izvolite. I nezaposlenost i ćirilica u Vukovaru su vaš proizvod s vašim potpisom. Naime, prije 7 godina ste izglasali vi pravo na ćirilične table u Vukovaru, s time da ste istog dana osnovali tvrtku za proizvodnju tabli i istog dana osigurali nekima posao razbijanja tabli. Tako da do sada je tamo postavljeno tabli koliko nije u posljednjih 60 godina. Naš prijedlog je da se ne diramo više u nikoga, nikakvu povijest, nikakva ratovanja, ničega, nego lijepo svima koji su zastupljeni prema posljednjem popisu stanovništva, na ta mjesta umjesto tabli moderno stavite tablete, da ljudi mogu na svim jezicima i pismima samo pristati na romskom. Hvala,
žalosno je da se uopće o ovome priča, pa zar je, zar su kolege još uvijek u 41. godini? Hvala lijepa, zastupnik Mario Zote. Ma ja bih pitao i kolegu Lepšu i kolegu Davora, gdje si ti bija 91. Da, klasa. Zastupnik Marko, izvolite. Da, vi ste sad spomenuli ko proizvodi table, a ja znam ko servisira kopirne aparate i sve printere u sabornici i svim vladinim ovim zgradama. To je vaša. Ali da, vi se vraćate u povijest, pa ću sad vratiti u povijest. Dakle, pokrenuo se, znači, doprinosima hrvatskog naroda se 70-ih pokrenula izgradnja autoceste. Dokle ste došli? Izgradili ste Zagreb, Karlovac i Bratstvo jedinstvo. Bratstvo jedinstvo. Nakon koalicije koju ste ostavili u prošlom mandatu sa SDS-om u Vukovaru, sad vam smeta ćirilica. Što ima tako loše ćirilice? Na to nije hrvatsko pismo. Zastupnik, hvala. Samo malo. Prosti. S druge strane, na privatnim zabavama slušate cecu i znate od početka do kraja sve riječi. Hvala zastupnika, Nelio. Ime Frenje. Znači, ne samo zanima, ja bih replicirao kolegi koji je rekao da bi trebalo staviti tablete tamo, meni samo nije jasno da bi ispod tog tableta bi sigurno trebalo pisati ono prije upotrebe, pa ćemo pročitati upotu lijeku, dobro jeste mi kasnije. I to bi zasigurno oni opet printali na posebno neko. Opet njihova firma. Hvala, zapravo, hajko. Ali nije pitanje što je na tablama, pitanje je da ne bude ćirilice u Vukovaru. Ne hoće li table biti na arapskom i na bilo kojoj drugoj jeziku, hoće li biti mesingane table ili kakve druge table. Samo ne želimo ćirilicu u Hrvatskoj. Hvala, zastupnik Davorzu. Nevjerojatno je to da se uopće spominje tako nešto za Vukovar. Zašto se ne spominje Rovinj ili bilo koji istarski grad u kojem su dvojezične table... Kako će se spominjati kad nema table u Rovinju? O čemu pričate kolega Marko? Zastupnik Mario Zoltan. Javite se za riječ, dobit ćete svi priliku. A javi zastupnik Mario ima riječ. Treba mozak zamisliti kolega Davore. Molio bih predsjedavajući da ne bude... Za razliku od vas ima. Molim se, ali on je očito njihov kolega, ali se slažete. Da. Vidimo se koliko izgleda. Ne sudite očite faule, to je prva stvar. A druga, i u ovoj raspravi ste očito napušeni kaj i sa ove projekte. Zastupnik, Marko, izvolite. A meni od vaših priča sa oproštenjem su mi malo proradili. Morini, pa ću probati kasnije da malo to... Eto, znači sa legalizacijom! Znači, kasno na svoje skantine po bazu. Hvala, zastupnik Dragan. Ja se ispričavam, kao ateist, sjednite gospodine Mario, sjednite što reći. Naime, kao što pravoslavni sveševici čuvaju Isusov grob u Betlehemu, tako i Hrvati moraju čuvati ćirilicu u Vukovaru. I ne samo u Vukovaru, nego na relaciji Vukovar, Vinkovci, Virinđica, Karlovac. To su samo četiri tablice u kojem imate sve pisma ovoga svita. Da li me razumijete? Hvala zastupnik Marko, pa zastupnik Marko. Sijadi četniče! Ovo je Hrvatski sabor. Pa evo sad, čovjek se dira drugo. Predsjednik države kaže da se u predizbornoj kampanji, da on moli da se ne otvara pitanje o ustašama i partizanima. Pa nego o kojem pitanju će se pričati u današnje vrijeme nego o tom pitanju. Pa mi ne možemo doći do 90. 91. ćirilici dok nismo riješili 39. 40. 41. Tek sada na 39. ako se vi slaka. Ne možemo mi pa moći sada. To mora biti glavna tema. Hvala zastupnik Mario. Pobjegla misao.
Hvala zastupnik Ivo. Ali smeta i glagoljica možda, jer on je glagoljica smeta. Prvi katastarski ugovor znači je napisana glagoljica, evo pogledajte u predvorju na Bašarskoj ploči. Dosate se od prsa da smo Hrvati. Bajke, bajke. Hvala. Ti si 91. Hvala zastupnik Davor. Zastupnik Davor. Ti si 91. Hvala zastupnik Nedelja, izvolite. Očigledno je da su prilično uskovane strasti. Probat ću samo se vratiti onim vašim naputcima o gospodarskom rastu i tako dalje. Dakle, svima nam je gospodarski rast i svi znamo da je čimbenika kojega pospješuje je godinama smo svjedoci koje kakvih sumnjivih uvoza povezanih s basnoslovnim provizijama, dok domaći autohtoni proizvodi ne mogu naći kupca ni na domaćem tržištu. Predlažem stoga da prema Vukovaru usmjerimo table autohtonog porijekla, stvarane desetljećima, u našim radionicama, od naših radnika. Na primjer, iz Dubrovnika možemo poslati tablu na kojoj piše Grod Dubrovnik. Iz Zadra možemo poslati tablu gdje piše ono, brate, općina Vukovar. Dakle, svi bi radili. Umjesto da uz proviziju u nečijem džepu nalazimo još jedan proizvod sumnjive kvalitete. Vrijeme. Dakle, samo dozvolite sekundu, samo zaključak. Dakle, narod radi, proizvodi, usavršuje i ne može plasirati proizvod. Drugim riječima, narod opet puši. Hvala zastupnik Ivo, izvolite. Kad smo već kod proizvodnja, legalizirajte u marihuanu pa ćemo od konoplje raditi te ploče. Hvala, zastupnik Hedi. Isto tako bi se nadovezao, recimo, u Neretvanskoj županiji rajčice propadaju godinama, a zamislite da se radi na temu da se u rajčice prava marihuane daje, svi bi hodali sa vrećicama punim paradajzom. Dunav teče. Hvala. Hvala. Zastupnik Nešo, hvala. Vidi se da vam je stvoritelj povjesničar, jer još se uvijek bavite povijesti umjesto sadašnjosti. Za sve te provizije i uvoze, pogledajte na vaš projekt 200 obitelji i bit će svima jasno gdje provizije idu, gdje završavaju već 25 godina. Hvala. Zastupnik Mario. Ko je vama stvorio državu, kolega Nešo? Kralj Aleksandar. Ispravak netočnog navoda. Zastupnik Nešo replika. Još sam nešto htio replicirati. Vrati se na ono što mi je pobjegla misao. Kolege, a što ti se vratilo? Gradove spomenuli, politica Karlova. Pa vidite, pa koju vi to politiku vodite? Beogradsko, turistička. Jeste li vi normalni? Turistička. Hvala zastupnik Nešo, izvolite replika. Izgleda da ste privatizirali Domovinski rat i stvaranje Hrvatske države i stavili samo na vašu desnu stranu i kod samo jedne osobe koju vi zovete veliki vođa. Nama još nije jasno, to je neka viša osoba u jednoj osobi, je li to partizanski general, povjesničar, tenisač, otac 200 obitelji, predsjednik. Vaša potreba za ocem i očinskom figurom i muškom rukom je više narodu dovoljno. Niste kao Topalovići iz filma Maratonci trče kočar. Vidite se koje filmove gledaju, zato ječe na Dok vi na komemoraciji pjevate fala, ostatak naroda pjeva Papa voze Rolling Stone. Hvala, zastupnik Marko. Za razliku od vašeg velikog vođe, kojemu su dok je on sjedio u nas jednoj cigurali, veprove, jelene i razne druge divlje životinje. Naš vođa, on je sam golim rukama hvatao se. A vašem vođi su. Ali samo još jedna stvar, da se vrati na autoceste ove koje ste mi prije prekinuli. Dakle, zašto je to taj dio izgrađen? Da bi se moglo što prije doći do Vukovara, da bi se što prije moglo doći do cijele Hrvatske. To ste vi htjeli, a mi to se sigurno moglo desiti lovo na jelene. Da. Naš vođa je sam golio, vama su ga gurali jer je bio napušen. Eto vam. Zastupnica Danijela, izvolite. Vi ste, kolega, kao što možemo čuti, jako opterećeni nekakvim guranjima. Zato valjda imate te hemeroide. Bez vrećanja, molim zastupnika. Ne, vi ste moji hemeroide. Molim, ja. Poštovani.
smatram, hrvatski pravoslavci imaju pravo na svoje pismo, imaju pravo čak na dvojezičnost u svojoj osobnoj iskaznici. Kako se ono zove, legitimacija? Hvala. Zastupnik Marko, replika. Ma dajte, molim vas, vaš generalni menadžer od Šoldi je zamislio da će, zamislite, uzeti sportskim društvima i crkvenoj zajednici koji ostvaruju promet veći od 230 000 kuna uzeti komu? A zamislite, jadne neprofitne organizacijama i jadne crkvi, on uzim. Šta ćemo? Hoćemo brojati onu munitu što se baca ovoga u crkvi? Hoćemo to brojati? Jesmo do toga došli? Hoćemo Krma Zrca ponovo brojati? Kao što smo brali 90. Hvala, možemo se vratiti. Hvala, vrijeme zastupnika. Vratit ćemo se mi, kolega. Hvala. 39. Hvala. Hoćemo. Hvala. Zastupnik. Pitaj Sofiju Loren koji je bio dobar na Božiću. Ovo je baš se dao po Golom otoku, tamo sam. Da, bila je više od jednog puta. Gospodine Ivo, što se toliko uvatilo Golom otoku? Zastupnik, jajte se za riječ. Samo na nadu puni da je bivši vođa se iskrivio u bijelom sportu. To je vaš vođa. Hvala, zastupnik Marko. Našem, znam na što ciljate, našem trenutnom dragom. Ovo vođa je bio Genšer, da bi nas našem trenutnom dragom vođa. Nije dokazano 10, bila puno manje, manje s prve lice, bila puno manje od 10 miliona, koje mu je trenutno mu se stavlja na teret, ali bilo je puno manje od 10 miliona. Zastupnik Davor, a zastupnik Dragan. Vi imate apsolutno vođu unutar klera, pa prema tome, budući da ne možete razmišljati svojom glavom nego što vam kler kaže, tako i reagirate. To je žalost. Hvala, zastupnik Dragan. Da, ja sam htio ispraviti, veliki vođa je htio mjesto obitelji, ali evo, meni na laptopu piše, znači govore, institut vanjski, znači relevantni. Odakle, zbog čine posao? Ne, engleski. Koji kaže da je ovdje u Hrvatskoj trenutno 220 multimilijunaša, što je ekvivalent nekih 30 miliona dolara. Sa tendencijom do 2017. da bude 293. Samo se pitam, kad ću jedno što? Hvala. Hvala, zastupnik Nešo. Možda bi trebali tih 200 obitelji zapravo donirati novce za zapošljavanje mladih, a i vi vaše šuškarce koje niste uspjeli podijeliti, pa neka vaša mladež stoji na svakom uglu u Vukovaru, izgovara ime na ulica, pa tako i zaposlite neki. Mi surađujemo zajedno sa klerom i svima se suglasujemo u vezi vodećih pitanja u Republici Hrvatskoj. Jedino s čime svi morate suglasiti je sa kobasicom u guzici. Bez vrijeđenja. Zastupnik, da bi se to prije izglasiti. Ja bih samo pitao predsjedavajućeg, o koji smo ono mi tebi sad razgovarali? Umjetnička sloboda. Zastupnik Željko. Manje piti. Gospodine uvaženi predsjedniče, ja znam da je vama desna strana jača i sve, ali vi ste sad tu desna vam je strana lijeva, pa vi više dajete njima glasu. I dajete više njima riječi. Tako je. Moj predlog je da krenemo sa pilot programom da te čelične natpise prvog gospoda postave u svojim rodnim mjestima. Hvala. Zastupnik Dragutin, izvolite. Htio sam samo, pošto je ovo ponovo prešlo u neko prepucavanje, ja sam htio stvarno postaviti jedno jako konstruktivno pitanje i očekujem direktan odgovor od kolege Ive. U toliko spominjanom imenu Goli otok, strašno me zanima što vam se više sviđa, Goli ili otok? Goli. Znali su. Kao što je vama uvala strašno. Hvala, završamo sa raspravom ovoj točki dnevnog reda. Glasamo ko je da se referendum sprovede na inicijativu Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara, koji da se taj referendum sprovede u jedan. Niste sigurni, jel? 6. Ko je protiv tog referenduma? Dakle, rezultat 6-6.
Molim predlagatelja za sljedeći put da se prijavi za istu temu. Idemo dalje na sljedeću točku dnevnog reda. Porez crkvi i vjeronauk u školi. Predlagatelj, zastupnik, Neša, izvolite. Poštovani zastupnici, predlažemo da se uvede porez na nekretnine crkvi i da se ukine vjeronauk u školama. Ne želeći utjecati na težinu ugovora Republike Hrvatske sa Svetom Stolicom, a poštujući ustavnu odredbu o sekularnosti Republike Hrvatske, kao i prava svih vjernika i ateista, predlažemo zakon o oporezivanju nekretnina u vlasništvu religioznih ustanova koji se koriste u komercijalne svrhe, a prema stopi PDV-a od 35%. Također predlažemo ukidanje vjeronauka u školama, te smatramo da ta sredstva treba usmjeriti u vjeronaučne i srodne aktivnosti u vjerskim zajednicama, jer naime nalazimo se u paradoksalnoj situaciji da vjeronauk pohađaju djeca ateista, muslimana, pravoslavaca, protestanata, budista, džedi vitezova i trekova. A imamo ispite i ocjene iz vjeronauka. Ocjene i testovi iz duhovnosti. Halo. Duhovnost je sve lijepo, u njoj treba biti aktivnost u vjerskim prostorima i to cijelo nedjeljno jutro, a ako treba onda država treba pripremiti poticaje za potporu duhovnom odgoju i pratećim sadržajima. Jer sad imamo situaciju da u školi dijete ima 5 iz nabrajanja apostola, 10 zapovjedi, poznavanja križnog puta i slično, a van škole odmah se psuje trojstvo i slično, a čak i ateisti imaju 5 iz vjeronauka. Ne treba uvesti ni predmet etiku, da se razumijemo odmah, jer ako na drugim predmetima nastavnici nisu etični i ne prenose visoke vrijednosti na djecu, ni taj jedan neće pomoći. U zamjenu predlažemo predmet Svijet oko nas, gdje bi djeca učila vještine u domaćinstvu, vještine udičarenja, drevne igre, izradu igračaka, pljuce, frenje, karići, vlašnje, kraljicu, jednu prvi ples, organizaciju čajanku, tehnike preživljavanja i najvažnije, urbanu gerilu i kulturu prosvjedovanja, koju naši mladi nemaju. Moraju se učiti zdravoj prehrani, tradicionalnom i ekološkom uzgledu hrane, maslinarstvu, internetu i pop kulturi, jer su tu analfabeti. Trenutno imamo apsurdnu situaciju u kojoj učiteljica Smilja, koja je nekad predavala marksizam i socijalističke samouprave, predaje duhovnost, uči djecu teorije kreacionizma, a sad kasnije profesor Krešimir iz povijesti uči djecu u dinosaurima i homo sapiensima, neandertalcima, a nakon njega profesor Sven na fizici predaje teoriju velikog praske praksa. To treba izmijeniti. Hvala lijepa, otvaram raspravu. Jedino što je apsurdno u ovome izlaganju je vaš govor, vaš izlaganje, to je jedino što je apsurdno. Ne da treba ukinuti vjeronauku škola, nego treba uvesti vjeronauku u sve javne institucije. Sad zamislite, na primjer, da policajci umjesto 2 sata teretane imaju 2 sata molenja, 2 sata vjeronauka, 2 sata klonica. Lipo! Prije nego što odu u hića, od polnoć do 2 sa molu, izađu na interventu, na interventu to bi to izgledalo. Ne bilo ni nereda, ni akcije, ni ničeg. Bravo, bravo. U sve javne institucije treba uvesti vjeronauk. Subotom, blok sat od 4 sata. Blok sat od 4 sata za roditelje i za djecu. Klečanje na kruzu kao nekada. Šibanje po leđima. Da je kolega Nešo zaboravio kazati jednu stvar, odnosno jednu vještinu uz sve ove koje je nabrojao, koje bi oni najradije željeli da se uči u školi, a to je motanje čovjeka. Hvala zastupniku. I to stali kod vjeronauka. Molim, ako bi kolega Marko mogao reći gdje je noćas bio, jer jutro se vjerovatno je proživio križni put dok je došao do sabornice. Hvala zastupniče. Sigurno nije bio u kampusu. Hvala. Može se gospod. Niti konzumirao marihuanu. Hvala. Školama treba valjati znanost, znanje, pa ćemo napokon imati nekoga koji ima neke argumente za nešto reći kroz sljedećih 20-30 godina. Na vama se vidi zapravo ni argumenta, ni znanja, u samo tehničarske kluske. Hvala, zastupnik Kaneljo. Još jedna u nizu monada koje izmišljaju kolege sa lijeve strane, porez crkve.
ako se, ako sam dobro čuo, čak je spomenuta brojka od 35%. Pazite ovo sada. Crkva i dobročinstvo crkve do sad je ovjekovječeno. Samo da neću ići daleko u povijest. Jako u bliskoj povijesti svjedoci smo donacija koje je crkva dala. Daje donacije, grade se vrtići, asfaltiraju se putevi, razne dobrotvorne i humanitarne... Aj, ti si krao crkve, crkva, u svakom slučaju, taj porez ne može platiti jer svoj novac plasira za ove hvale vrijedne poteze. E sada, ako bude izglasan taj zakon... Samo sekundu. Zašto ono vrijeme, ono može... Da. Slaganje. Jedino... Čekajte, ej, pa o čemu pričamo, ej, o čemu pričamo? Daj novac za namaknuti... O čemu pričamo, ej? Novac za namaknuti, plaćanje tog poreza, odakle bi došao? Opet iz džepa vjernika, po četvrti put. Opet, dakle, narod puši. Bravo. Zastupnik Dragutin, izvolite. Pa ja moram reći jednu stvar ovako primjer, da na svojoj dici doma, da vi niste na vlasti, ja uopće ne bih znao da mi se dica znadu križa. Tako. Jer oni gledaju vas na televiziji, kažu ime oca i sina. U Splitu je jedna religijska ustanova iznajmila ogromnu dvoranu za sportski fitness klub koji se zove Plava Kamenica, koji plaća 15.000 eura najma. A u zaleđu Splita, na njihovom terenu, streličarski klub Jednorogovi strijelci plaća 25.000 eura. Hvala, zastupnik. To nije za porezo. Hvala, zastupnik. Želim se samo vratiti da je vjeronauk danas u školama izborni predmet, ravnopravan informatici. Zamislite jednog pomorca koji dođe sa izbornim vjeronaukom na brod i naravno zna se kuda ide taj brod. Hvala, zastupnik Marko. Mi kao kršćanska nacija smo uspjeli iskombinirati informatiku i kršćanstvo. Tako da imamo PDF Biblije. Znači jednostavno možeš u PDF. Hvala, zastupnik. Gospodine Marko, vi kao kršćani, zašto se obraćate svima? Molim, možete ponoviti. Vi kao kršćani, zašto se obraćate svima? Ne razumijem, jasno, možete ponoviti. Zato što je ogroman postotak stanovništva ove države kršćani, katolici, kršćani. Ne ogroman postotak, nego 100%. Iznimke, to je 100%. Kršćani. Hvala, javite se za riječ. Više od 100%. Replika, kolega. Skoro do 200%. Pa stvorili ste takvu državu... Izbijemo Italiju, koliko smo kršćani. Evo, o čemu pričamo, vidi se na koji način kolege tamo iz desnice razmišljaju. A vi, gospodine, spustite o to, zabočila s ruka, vi ste u godinama. Slobodno, spustite, već su vas registrirali. Gospodine Marko, ne možete na taj način razgovarati, budući da definitivno naš način razmišljanja i sve ovo što mi radimo i pokušavamo napraviti, to je definitivno jedini put. Ono što vi prodajete, to prodajete partizane, prodajete ustaše, prodajete četnike, prodajete drugi svjetski rat. Esteriko, Vi meni kažete da ne znam razmišljati. Hvala. A vi ne možete razmišljati, jer vi ste desničar, vi nemate slobodu. Hvala, vrijeme. Hvala, zastupnik Mario. Svemu tome mi nije jasno kako, zašto vi onda, kad toliko ne volite crkvu, protiv vjeronauka ste opalili porez. Zbog čega vi hoćete u svom mandatu dovesti papu u Hrvatsku? Što vama to sad to znači? Ne, hvala, hoće napušiti papu. Zastupnik Matiju, zastupnik Davor, replika i završit ćemo raspravljanje. Ovo je papa tri, pa govoriš.
kome papa treba? Treba vama, brate, mi ništa što nemate. Hvala lijepo, hvala lijepo. Kome papa treba? Hvala. Ko uopće želi da ovo što papa? A Bože, hvala lijepo. Ajde, pobiri se. Smiješa. Molim se. Dajte, molim vas, ajde. Dajmo ovu točku. Konsolidirajte se, ajde. Svi napušem vozni papa. Hvala lijepo. Što vas papa mobil? Pa ja ću i napušem biti bolji i pametniji nego vaš papa. Zastupniče, izreći vam opomenu, molim red. Dajmo ovu, ne može, ovu točku dnevnog reda dajmo. Na glasanje, molim tišinu. Ko je da se vjeronauk u školi izbaci i ko je da se porez crkvi daje na nekretnine. Prije nego što glasim, evo gledam ovaj, na laptopu jednu ovaj melodramu ovaj. Ima srta za učenici, nadam da će biti... Molim glasanje ko je za vjeronauk u školi. 6. Ko je protiv? 6. Ova točka dnevnog reda ide na ponovno predlaganje. Što smo mi stokaj, nismo digli ruke! Sljedeća, što je? Sljedeća točka dnevnog reda je smanjenje plaća saborskim zastupnicima. Točka pod rednim broj 7. Na inicijativu građana dan je prijedlog Hrvatskom saboru o mjerama za smanjenje plaća saborskih zastupnika kao izraz dobre volje i solidarnosti sa stanovnicima Republike Hrvatske u ovim teškim kriznim vremenima. Tko se prijavljuje za raspravu o mjerama smanjenja plaća? I kao ljevica, razumijemo osjetljivost građana na naše radosti. Gospodine, veći ste kad sjedite. Ja bih htio, evo, dajem prijedlog, onda to se i usvoji. Evo, da od svoje plaće odvojimo 100 kuna. Jer 100 kuna to je 30 marendi u našom zalogajnicu u Gradu Zagrebu. Hvala. Ko se još prijavio za raspravu? Niko? Idemo, prijedlog ide na glasanje. Tko je za prijedlog provedbe mjera za smanjenje plaća saborskih zastupnika? Neka digne ruku. Jednoglasno odbacuje. Prelazimo na točku, zadnju točku danas, dnevnog reda, stanje nacije, riječ ima uvaženi zastupnik Mario. Poštivanje ovog visokog doma neću narodnim jezikom reći u čemu nam je nacija trenutno. Ostavština vlade ovog premijera mogla bi biti lošija i ružnija od svega što nam se događalo u zadnje 24 godine. Standard građana pao je preko 10%, pada izvoz, a čak je i korumpiranost ostala ista, mada smo se mi riješili svojih lopova. Drugo, kompromiserska strategija srednje puta ove vlade, da se oslanja na blagu prilagodbu rashoda te povećanje poreza, razotkriva se kao potpuno bezuspješna, a sve linije uspješnosti idu prema dolje, osim što se proizveli još nekoliko desetaka tisuća novih nezaposlenih. Drugo, potrošili ste 2,5 godine i izgubili bitke na više frontova. Čak i ako nas u ponovak u EU povuče malo za sobom, bit će tu slučajni rast, a premijer će ispati slučajni prorok, a to se gospodo neće dogoditi. Zašto? Mi smo vas uveli u Europu, a naš premijer svoje glavno putovanje mandata usmjeri u Peru, koji, koliko znamo, još nije u EU. Drugo, što se tiče decentralizacije, problem se riješili podijeliši Hrvatsku na dvije regije, veću kontinentalnu i manju jadransku. Obje regije su jednako siromašne. Sjeverna regija ima BDP od 64,1%,
od svih zemalja članica EU, a južna od 62,1%. Ne radite ništa da bi se ova zemlja digla iz letargije, da bi vidjeli osmijehe na licima ljudi, da bi konačno nešto krenulo prema gore. 80.000 zaposlenih radi, ne prima nikakvu plaću i bave mu ne legalno. Kome da se uspjehuje? Premijerovi šalama ili predsjednikovim paradama? Mi znamo što ovoj zemlji treba i ovom narodu treba. Znate li vi? Zapreću vas pozdraviti stihovima jednog našeg poznatog pučkog pjevača da znate što narod misli o vama. Nemoj ići lijevo na grižanju staze. Tu ne ide nitko, svi se zvijeri paze. Neko hajde desno do velike stijene, gorske ćete vile poslati do mene. Iz Ljevica koji su tražili stanku za večeru, ja bi se obratio svima vama i odvojio bi svojih 5 minuta. Odvojio bi 1 minutu svojih 5 minuta za sve žrtve Domovinskog rata. Ja vas pozivam da ustanete i da pokažemo da možemo biti veći nego što smo bili večeras i da odamo počast žrtvama kao što i to i dolikuje. Neka je vječna slava svima onima koji su stradali od nečovječnosti bezumlja. Ispunite svoja srca ponosom i zahvalom za sve koji su položili svoje živote, darujući nama njihovu i našu budućnost. Molim minutu šutnje za sve stradalnike Domovinskog rata. Jesi bio Ivo na Galapasku? Hvala. Idemo na sljedeću. Dakle, predlažemo stanku. Hvala. Na inicijativu kluba zastupnika Ljevice predlažem stanku za večer u sljedećem redu. Pod rednim brojem 1 Udojak Neražnju i redni broj 2 Janjetina Saraža. Tko je za jelo pod rednim brojem 1, neka digne ruku. Niko? Tko je za jelo pod rednim brojem 2, neka digne ruku. Svi. Hvala. Konstantira da je jednoglasno prihvaćen prijedlog da za večeru imamo janjca. Stanka za večeru je 60 minuta. Hvala lijepo. Hvala. Je li prenos gotov? Kamere ne su ugašene? Je? Hvala. Svjesnih građana o gradu i ovoj državi. Hvala puno na potporu našim idejama i na našim izličajima. Imamo smijači iz... Zionke, publiko. Ukupala je.